Ovo je poruka na današnjega dana. Ovo je poruka našeg okupljanja na ovom grobu. Govoriti o ljubavi je bespredmetno. Nema smisla ukoliko tu našu ljubav djela ne svjedoči. Zato nastojimo sve ono što jezikom ispovijedamo, što govorimo, potvrđivati. Svojim gore srca imamo gospodina. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti, oče svemogući, vječni Bože, po tvojoj se volje rađamo, ti radnaš našim životom, tvojom se odlukom po zakonu grijeha vraćamo zemlju od koje smo uzeti. Ali ti si nas otkupio smrću svoga sina, da nas iz groba digneš u slavu uskrsnuća. I stoga s mnoštvom anđela i svetih tebi pjevamo pohvalnu pjesmu. Svet, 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 Gospodin Bog Savao, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš je uze kaleš, ponovno ti zahvali, i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjeri. Nama duge naše,
Izbavi, Gospodine, duše njihove. Gospodin s vama. Pomolimo se. Odriješi, molimo, Gospodine, duše slugu i službenica svojih, da preminuši s ovoga svijeta tebi žive i što su po tjelesnoj slabosti primili za zemaljskog života, to ti izbriši praštajući milosrdnom blagošću. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru. Ćemo blagosloviti vaše stvari koje ste donijeli ovdje na oltar. Ako ste nešto ovih dana kupila, imate kod sebe, tu nije blagoslovljeno.